Kiseljačke mažoretkinje ili ljubičanstvene, kako i zovu njihovi sugrađani zbog ljubičaste boje njihovih odora, za mnoge su ponos grada. Skoro da nema manifestacije koja ne nazoče, bilo da plešu ili jednostavno da je uljepšaju. Imaju dugu tradiciju postojanja, naraštaji i trenerice se smjenjuju, no ne opstaju. Aktualna predsjednica Ivana Drmač ponosna je na sve djevojčice i djevojke i njihove uspjehe u ovoj godini. Ali veselije kaže i to što su bogatije za 25 novih članica. A što su to radili kroz godinu? Sam njihov rad i trud pokazale su svojim sugrađanima na svom godišnjem završnom koncertu. U prvom mjesecu smo krenuli ponovno sa pripremama, uključujući pripremu za državno prvenstvo koje se održalo u Mostaru ove godine, gdje smo osvojili jednu broncu, jedno fino odličje za kadete koji su po prvi put nastupili na prvenstvu, bar neke od njih. Evo, to im je bilo neko novo iskustvo, naše male mrvice također. A ja sam presretna jer je ove godine obilježen i porast kiseljačkih mažoretkinja. Dobili smo preko 25 novih članica, što mi je izuzetno drago i presretna sam zbog toga. Za mažoretkinje kažu kako su najbolje ambasadorice svojih gradova, a gošće kiseljačkih mažoretkinja bile su ramske i novotravničke mažoretkinje. Danas smo prodefilirali gradom Kiseljakom i naše to su prijateljice od davnina, što se kaže. Tako da došli smo im uljepšati još jedan u nizu završni koncert. Promoviramo mladost u prvom redu i mladost je to što trebamo čuvati za našu budućnost. Danas smo došli podržati naše prijateljice iz Kiseljaka na njihovom završnom koncertu. Veselimo se druženju i širenju mažoret čarolije koju sve zajedno ovdje stvaramo. Njihov defile kroz grad uljepšala je limena glazba Lašva iz Nove Bile. Limena glazba Lašva, gdje god neka manifestacija, mi svakako to odazovemo se i čast nam je da možemo evo i ovoga trenutka ove naše mažoretkinje da ih potpunimo njihov program, odnosno kako se on to već zamisli. Koncert je bio zahvala svima koji su im pomogli kroz godinu, od roditelja, sponzora pa do čelnih ljudi u općini. Pozdravio ih je i načelnik Mladen Mišurić Ramljak. Zahvalio im i čestitao na uloženom trudu i mnogim odricanjima, te najavio novi projekt izgradnju multikulturalne dvorane, što će puno značiti i za kiseljačke mažoretkinje.